od 45. do 90. Ali mislim da i dan danas vlada, da taj totalitarni režim nije izašao iz Hrvatske, on je ovdje prisutan u Hrvatskoj. Vidite da vlast na čelu sa SDP-om štiti Perkovića, ubojicu Hrvata, osobe koja je ubijala Hrvate samo zato što su voljeli Hrvatsku. Danas ta vlast štiti tog Perkovića, tog udbaša, a istodobno zatvara Marka Franciskovića, dragovoljca Domovinskog rata, osoba koja je stvarala Hrvatsku državu zajedno sa svim dragovoljcima i braniteljima Domovinskog rata. Danas na vlasti su oni koji nisu bili na braniku domovine 91. niti branili Hrvatsku do 95. i obranili Hrvatsku. Ali danas te osobe nas proganjaju, rade teror nad svima nama, na braniteljima Domovinskog rata, nad hrvatskim građanima, lustraciju rade nad nama. Umjesto da se donio lustracijski zakon i da su te osobe sišle s političke scene i da im je zabranjeno da se bave politikom, danas oni evo vode lustraciju prema nama, prema svim hrvatskim braniteljima. Zato imamo danas ćirilicu u Vukovaru, u Udbini, u Gvozdu. Danas imamo da jednom prepiskom sa Rankom Ostojićem, ministrom policije, pritvaraju na 30 dana u Remetinec, kao za vrijeme najgore komunizma titoističke Jugoslavije. Da opravdaju oni svoj zločin, što su zatvorili nevinog čovjeka, bez suda, bez dokaza, oni provode drugu mjeru, a to je da njihova osoba u imenu Anica Briško u Remetincu donosi odluku da je Marko paranoidni šizofrenik. Ja vam moram reći, ovdje će doći i ovdje gospodin Milan Matijević koji će vam više o tome reći, on se s tim bavi. Takvu dijagnozu se može prepisati samo ako se neka osoba prati najviše 6 mjeseci. Mora biti 6 mjeseci. Oni su njemu prepisali odmah. Zašto? Zato da mogu opravdati svoj zločin. Da mogu opravdati teror nad Markom Franciskovićem. I da ga mogu staviti u ludnicu. Da ga mogu tamo fiksati sa tabletama, injekcijama. Da ga vežu za krevet. I da sutra nema Marka Franciskovića, da će on biti drugi čovjek, da se on neće boriti za Hrvatsku, ali poznavajući Marka Franciskovića, on ima takvu snagu, da će se suprotstaviti tom teroru, tim tabletama, tim injekcijama, tim zlotvorima, suprotstavit će, bit će još jači i borit će se za pravdu hrvatskog naroda i hrvatske države, jer nas svaki dan pljačkaju i dosta je te pljačke, dosta je, mora biti jedan odlučan res u Hrvatskoj, jer oni koji ne vole Hrvatsku, koji rasprodavaju Hrvatsku, koji su nas uveli u Europsku uniju, danas oni ne mogu vladati Hrvatskom. Hrvatski narod je svati da oni vladaju Hrvatskom, oni, peta kolona koja je bila 1991. godine. Ja se ne sramim to reći, ja sam isto dragovoljac Domovinskog rata. Ali, evo ga, dajmo jednu poruku i Zoranu Milanoviću, jer mi, ja i Natko Franciskovi smo bili ovdje u ponedjeljak i predali smo i uručbirali smo Zoranu Milanoviću pismo da hitno oslobodi Marka Franciskovića. Ili da mi dolazimo danas u petak ovdje pred vladu. Zato tražimo od Zorana Milanovića da odmah iste sekunde prekine teror nad hrvatskim narodom, hrvatskim braniteljima, da pusti Marka Franciskovića iz zatvora. I to je naš uvjet. Ako neće to napraviti, onda ćemo se boriti.